Sydney, Australija. Opirući se asimilaciji sredine sa željom da se ne izgube u nepreglednim prostranstvima nepoznatog im kontinenta, Hrvati o emigraciji znaju da se moraju izboriti za svoju posebnost i da samo na istinsko samoštovanje strana sredina uzvraća sa dužnim uvažavanjem. No zahvaljujući demokratskim izborima skida se veo tajne i zabrane sa svega što se u emigraciji označavalo hrvatskim i mi se u domovini suočavamo s tom vulkanskom energijom kojom su Hrvati u Australiji htjeli i uspjeli utisnuti znak svog identiteta. Učiniti sve da se očuva, održi i ne zatre materinji jezik. Duboko svjesni da će Hrvatska postojati sve dotle dok i posljednji Hrvat bude govorio hrvatski. Zato je i Hrvatska znanstvena zaklada s kojom ćemo se opširnije i preciznije upoznati u ovoj emisiji i značajna po tome što je baveći se očuvanjem i unapređivanjem hrvatskog jezika uspjela sve Hrvate, bez obzira na eventualna razmimoilaženja, okupiti oko istog cilja. Hrvatska znanstvena zaklada, kao sve hrvatska organizacija, u svojim je članovima osvijestila spoznaju da je hrvatski jezik ona konstanta po kojoj smo jedinstveni i svoji, po kojoj smo oduvijek i zauvijek Hrvati. Evo nas na tradicionalnoj večeri solidarnosti u organizaciji Hrvatske znanstvene zaklade. Paljeni su si Marijan. Dobar večer. Hrvatska, braćo i sestre, večeras mi se čini da je najzgodnije da vas oslovim kao štovatelje njegovog veličanstva hrvatskog jezika. Vjerojatno to samo biti Hrvat nije lako, jeli? A pogotovo Hrvat u iseljeništvu. Ja sam došla u iseljeništvo još ranih 70-ih godina, kada je na Hrvate bilo toliko bačeno ljage da jedan intelektualac kad se tu nađe u tome vihoru ne može ostati pasivan. I valjda vas je to ponijelo, jeli, da ste se uklopili u taj domoljubni rad od prvih dana i onda smo malo čvršće radili na tome da se prizna hrvatski jezik službeno kao hrvatski jezik, jer kako znate do tada je imao priljepnicu još jednoga imena. Sva hrvatska društva, sve organizacije, svi ljudi dobre volje, svi smo zajedno na tome proradili da se jezik uvede i na Makvori sveučilište i tako od 1983. godine. Evo, sad će biti 10 godina, imamo studij kroatistike ovdje na Makvoriju. Gospođica Zdenka Baričević, rođena u Australiji, jezik hrvatski studirala na Macquarie University, predsjednica odbora Hrvatske znanstvene zaklade, jedna vjerojatno od najmlađih predsjednica. Recite mi, Zdenka, što je svrha Hrvatske znanstvene zaklade? Brinuti se za procvat i napredak visokoškolskog studija i znanstvenog proučavanja hrvatskog jezika te hrvatske književnosti i kulture u Australiji. Zaklada je za nas od samog početka bila svjetionik ili luč u moru ovoga više kulturnog, više etničkog i, da tako kažem, više jezičnog australskog društva. Svakoj iseljeničkoj zajednici je kultura na neki način u najlošijem položaju i u toj zajednici potrebno je entuzijasta, ljudi koji su svjesni da u jednoj zajednici jezik, književnost, dakle kulturne vrijednosti, da su mnogo važnije od novaca, od zgrada i od, recimo, sporta. Negdje 78. po prilici, to je godina kad sam ja došao u Australiju, onda je nekako meni izgledalo sasvim neprilično, neprirodno, da ima toliko Hrvata, a da ipak da se hrvatski ne uči. Ja sam to sve jako jednostavno zamišljao
I ja sam počeo pisati i slati peticije Ministarstvu prosvjete, dokazujući tim povijesnim, lingvističkim razlozima da je hrvatski narod sa svojom poviješću, koji ima svoju kulturu, ima svoj jezik sa poviješću koja je 10 stoljeća itd. I da će to sve samo po sebi ići. Međutim, sve su te naše peticije bile bez ploda. Dok nije netko iz australskog političkog života, ne znam tko je bio, savjetovao jednom našem čovjeku da je po ovim anglosaksonskim mjerilima veliku važnost ima statistika. Ako vi imate statistički toliki i toliki broj ljudi koji je za nešto zainteresiran, a onda se nešto može. Onda smo mi jedne godine pred našim centrom za Uskrs, ja mislim da je to bilo isto 78. pred našim centrom ovdje u Summerhillu, organizirali potpisivanje peticije kojom hrvatski roditelji i prijatelji Hrvata, dakle i Australci, žele i mole od australske vlasti da priznaju hrvatski jezik kao nešto posebno i da ga kao jezik zajednice uvedu u školstvo. To upravo hrvatski jezik pod samim hrvatskim imenom. I kad smo tu peticiju poslali, onda je taj prijatelj iz australskog političkog života rekao da je to bila very good impression na sve ove ljude koji su bili, kako bi rekao, o kojima je ovisilo provedba te odluke. Onda je Australija imala jednog čovjeka, kako je došlo do veze s njima, ne znam, to je bio Peter Hill, jedan učenjak koji je od početka bio ne zbog prijateljstva s nama, nego kao učenjak iz znanstvenih razloga zastupao jedino ispravno mišljenje da je hrvatski poseban jezik. Ono što mi uvijek govorimo, što nam je i tako dalje. A na tu njegovu formaciju utjecao je jedan značajan hrvatski učenjak iz domovine, a to je Nedjeljko Mihanović. Mislim da je dobro neka se čuje i njegovo ime, jer je to zasluga. Bez Mihanovića ne bi bilo Hila, bez Hila možda ne bi bilo ni slavistika ovdje i hrvatskoga kao posebnog predmeta. Možda još nešto će biti zanimljivo spomenuti. U te dane dok smo prikupljali članove utemeljitelja za Hrvatsku znanstvenu zakladu i pripremali našu djecu i mladež, kada bi ja pričao mojim prijateljima ili znancima koliko mi Hrvati imamo studenata na Makvori sveučilištu, pa bi rekao, na primjer, jedan veliki narod Ruski, Ukrajinci, Poljaci i drugi, mi daleko više imamo nego bilo kod njih. Onda bi oni bili vrlo ponosni. Pa iako zvuči nestvarno, hrvatski jezik se uistinu predaje već 10 godina na Sidnejskom sveučilištu. Svakoga Hrvata ispunja ponosom osjećaj prisutnosti i nezaobilaznosti. Ta ljubav prema hrvatskoj riječi koja počinje u obitelji prenosi se na susjede, poznanike, prijatelje. 2 godine sam se uključila i postala sam član odbora zaklade. I na taj način isto želim nekako pomoći posvješćivanje i osvješćivanje osobito mladih Hrvata o potrebi povezanosti s domovinom i s narodom i preko hrvatskog jezika. I svakako da ovdje Hrvatska znanstvena zaklada kao jedna temeljna institucija širenja hrvatskog jezika, hrvatske kulture, osobito jezične kulture i povijesti, da je važna i da onda zato na taj način kao član odbora i kao student kroatistike ovdje mogu neposredno, direktno djelovati i utjecati možda na mlade da se i sami uključe i postanu aktivniji ili barem aktivni članovi ili zaklade ili čak odbora kao što imamo mladih u odboru, ali svakako da ostanu povezani preko studija jezika s domovinom i s narodom. I ste rođeni ovdje u Australiji. Kako ste uspjeli tako dobro naučiti jezik? Kad sam počela gimnaziju, onda sam isto počela hrvatski jezik i to sam studirala za 6 godina. I onda sam i 3 godine dalje na Macquarie sveučilištu. I kod kuće vazda smo morali hrvatski govoriti. Nismo smjeli engleski s roditeljima i kako govoriti. A recite mi, ovdje na Macquarie University, na katedri za hrvatski jezik, ima i stranih studenata. Znači, hrvatski je interesantan i za strance. Poznate li neke od njih i kako se i zbog čega stranci, što vi mislite, upisuju hrvatski jezik? Stranci koje ja poznam, koje ovdje uče hrvatski jezik, većina su
vjenčili možda Hrvata ili Hrvaticu. Mm-hmm. I onda tako su oni imali želju isto naučiti hrvatski, tako kad oni isto imaju djecu, da oni mogu isto učiti njih hrvatski. Toplina i ljubav prema domovini ne ublažava okrutna pravila sredine koja ništa ne poklanja. Dakle, da bi se osiguralo stalno mjesto hrvatskom jeziku na australskom sveučilištu, katedru treba kupiti. Cijena $1,000,000. No naši ljudi ne odustaju i već se naslučuje cilj. U blagajni je 3/4 potrebne svote. Podvig dostojan divljenja. Hrvatska znanstvena zaklada ima svoj novac, a taj novac po zakonu ove zemlje nije niti za pokloniti nikome, a niti za, kako bih rekao, niti da ga moraš posuditi. Taj novac i ta svrha po zakonu ove zemlje mora se samo potrošiti za one svrhe gdje je država namijenjena. Ali moramo priznati to da su nam svećenici bili velika pomoć. Jasno. Jer oni su uvijek preporučili, tu su vam ljudi, predstavnici ili dužnosnici Hrvatske znanstvene zaklade koji traže pomoć za Hrvatsku znanstvenu zakladu, i kada svećenik navijesti s oltara da njemu se vjeruje, a ti isti ljudi znaju nas, i to je išlo bez ikakvih komplikacija. Ja sam primijetila da u vašem odboru ima dosta mladih ljudi. Naši mladi su toliko nas iznenadili sa svojom sposobnošću, sa svojim talentima ovdje u Sidneju, baš ko ovo što ja pratim. Uh-huh. Oni su toliko vrijedni, toliko sposobni, spremni žrtvovati se. Mi sutra možemo ići u mirovinu slobodno, ne trebamo niti spominjati hrvatsko ime, naši mladi će hrvatsko ime nositi sa ponosom među najboljim na svijetu. Da jednoga dana im zaposlimo tu pa desetak ljudi koji bi radili samo na istraživačkom radu i da ispravljaju silu ovih napisanih knjiga i krivo napisanih rečenica o Hrvatima i da kažu hrvatsku istinu, jer nama samo treba istina. Hrvatska znanstvena zaklada je nastala, opstala i traje pod motom pjesme Draga Ivaniševića, u kojoj se poništava daljina i umnožava ljubav za dragu, jedinu, vječnu našu Hrvatsku. Ni brda nisu, ni doline, ni rijeke, ni more, ni oblaci nisu, ni kiša, ni snijeg nije, moja Hrvatska. Jer Hrvatska nije zemlja, kamen, voda. Hrvatska je riječ koju naučih od majke. I ono u riječi mnogo dublje od riječi. I ono dublje s Hrvatskom me veže. S Hrvatskom Hrvata. S patnjama njim. Sa smijehom i nadom. S ljudima me veže. Te ja kao Hrvat, brat sam sviju ljudi. I kud god idem, sa mnom je Hrvatska.